Malom Lošinju od 13. do 15. srpnja 2017. u organizaciji Pučkog otvorenog učilišta održani su sada već tradicionalni 12. dani Josipa Kašmana. Prve večeri Kašmanovih dana održan je koncert u čast ovom velikanu ulomcima iz poznatih opera Mozarta, Bizea, Donizetija, Puccinija, Kalmana i drugih, a u izvedbi članova opere BB iz Zagreba. Pred mnogobrojnom lošinskom publikom nastupili su Lidija Horvat-Dunjko, sopran, Blanka Tkalčić, mezzosopran, Ronald Braus, bariton i Davor Ljubić, glasovir. Drugu večer u punoj dvorani kina posjetitelji su gledali operetu Vesela udovica skladatelja Franca Lehara. Djelo je vedrog sadržaja koje obiluje humorom, plesom i zabavom. Naslovnu ulogu Vesele udovice Hane tumačila je Lidija Horvat-Dunjko, grofa Danila Ronald Braus, a baruna Nenad Tudaković. Uz njih nastupili su i Blanka Tkalčić, Siniša Galović, Dominik Došen, Martin Gelić, Dejan Jakovljević, Martino Antunović, Davor Ljubić, Nada Abrus, Vita Vukov i Josipa Bilić. Večer je završila dugotrajnim pljeskom zadovoljnih posjetitelja. Kratak sadržaj. Salon u Crnogorskoj ambasadi u Parizu. Slavi se rođendan kneza. Veleposlanik Barun zabrinuto iščekuje dolazak mlade udovice, zemljakinje Hane, koja je naslijedila golemo bogatstvo. Ukoliko se uda izvan zemlje, to bogatstvo će biti izgubljeno za njihovu siromašnu zemlju. Barun je smislio da tajnika svoje ambasade, grofa Danila, oženi Hanom i tako domovini sačuva njen imetak. Danilo je nekoć u domovini htio oženiti tada još siromašnu Hanu, ali to je spriječila njegova obitelj. Iako je još uvijek sklon, on to krije, kako Hana ne bi povjerovala da ga sada privlači njen novac, pa odbija Barunov zahtjev za vjenčanje s Hanom. Hana zna da će, ako se uda, ostati bez novaca, a dodatne probleme stvara i Danilova očaranost kan-kan plesačicama, no nakon mnogih provjera Hana shvati da je Danilo voli, te pristaje udati se za njega, svjesna da će ostati bez novaca, ali dobiva čovjeka koji je uspio izboriti se za njenu ljubav. Završetkom ovogodišnjih dana Josipa Kašmana, organizator nastavlja s pripremom za 13. dane Josipa Kašmana, koji započinju 14. srpnja iduće godine. Sweet